Ovom preporukom želim skrenuti pažnju na jednog zaboravljenog pisca, na švicarsko-njemačkog pisca Roberta Walsera, koji je živio od 1878. do 1956. godine. Ako niste nikada čuli za njega, to nije ništa čudno. Njegova je američka biografkinja napisala da je on najpoznatiji modernistički autor za kojeg nikad niste čuli. Tekstovima Roberta Walsera divili su se Walter Benjamin, Thomas Mann i Franz Kafka i nije čudo da ga je Kafka volio čitati, jer Walserovi likovi su također otuđeni kao oni likovi koje će kasnije popularizirati Kafka. 60. godina u izdavačkoj kući Naprijed izašao je Walserov roman Jakob von Gunten u prijevodu Slavka Grbešića, a prije nekoliko godina u izdavačkoj kući Bodoni izašla je njegova malo duža novela ili kraći roman Šetnja u prijevodu Milana Soklića i sa ilustracijama Ivane Jurić. To je jako lijepo izdanje, jedna lijepa, mala, pitoreskna knjižica o kojoj smo zadnji puta razgovarali na čitateljskoj radionici Kabinet čuda koja se odvija u knjižari Fraktura, financira je Grad Zagreb. Sam je pisac ovu šetnju nazvao fantazijom, to je kratki tekst u kojem se naoko ništa ne događa. Protagonist izlazi u šetnju, komentira prirodu, odlazi u knjižaru, kod krojača, susreće različite ljude, iako tekst se može čitati i kao da je sve te susrete zapravo samo zamislio. Za vrijeme dok šeće, on razmišlja o djetinjstvu, o uzaludnosti i kratkoći života, o malograđanštini, konvencionalnosti i zapravo se ova šetnja može čitati kao društvena kritika. On piše jednim stilom koji je dosta specifičan i na koji se trebate naviknuti. Ja ću pročitati početak. Stavljam na znanje da sam jednog lijepog jutra, ne znam više točno u koliko sati, nakon što osjetih želju za šetnjom, nataknuo na glavu šešir, izašao iz pisaće sobe ili sobe sablasti i strčao se niza stube kako bih što prije dospio na ulicu. Tome bih mogao dodati da mi je na stubištu ususret naišla žena koja izgledaše kao Španjolka, Peruanka ili Kreolka. Odisala je bljedunjavom, ocvalom veličanstvenošću. Ipak, sebi najstrože moram zabraniti da se, ma i samo na par sekundi, zadržim na toj Brazilki ili što već ona bijaše. Ne smijem naime uprazno trošiti ni prostor ni vrijeme. Koliko sam se danas, sve dok ovo pišem, još kadar sjetiti, obuzelo me nakon što stupih na otvorenu, svijetlu i vedru ulicu neko romantično, pustolovno duševno raspoloženje koje me duboko usrećivaše. Jutarnji svijet, što se pred mojim očima širio, činio mi se lijepim kao da ga prvi put vidim. Walser, kao što ste mogli čuti, piše u neprirodno dugim monolozima. Tekst je pun digresija i njegova je možda najvažnija odlika da jako uzvišenim jezikom piše o najobičnijim stvarima i time stalno stvara začudnost. Dakle, svijet je kada je izašao van bio kao da ga on prvi put vidi. Pritom je dosta duhovit, ironičan i autoironičan. On u ovom tekstu tematizira i odnos hodanja i kreativnosti, to je dosta važna tema. Svjestan je da se ideje često rađaju u praznom hodu i zapravo u današnjem svijetu i vjerojatno oduvijek imamo to vječno pitanje. Pragmatičari, ljudi koji su praktični, umjetnicima zamjeraju nerad, nesređenost, ljenost. Umjetnike gledaju kao na ljude koji žive na njihovoj grbači, a s druge strane umjetnici znaju koliko su im potrebni tišina, šetnje i prazan hod zapravo da bi se fokusirali na stvaranje. Walser je sigurno jedan od tih outsidera kojeg bi društvo odbacilo kao neproduktivnog. On je imao nevjerojatan život zapravo. Pokušao je raditi kao činovnik, pokušao je raditi kao knjižar, kao butler. Nigdje se nije mogao zadržavati, nigdje se nije mogao uklopiti, bio je outsider i potpuno je nevjerojatno da je zadnjih 27 godina proveo u psihijatrijskoj ustanovi i tada više nije pisao. Ako bismo pokušali zamisliti kako bi društvo, kako bi svijet izgledao da nema ovakvih čudesnih pjesnika, marginalaca, kreativaca koji razmišljaju izvan okvira, onda je potpuno jasno
da kreativce treba poduprijeti financijski, ali i na svaki drugi način. Walser je imao sreću, imao je dobročinitelje koji su se za njega brinuli, što nas zapravo dovodi do teme kako se takvi marginalci snalaze danas. Nedavno sam naišla na podatak da je Andrew Carnegie, koji je bio jedan od najpoznatijih 19-stoljetnih industrijalaca u Americi, danas najpoznatiji možda po tome da je financirao Carnegie Hall u kojem umjetnici još uvijek nastupaju. Nevjerojatna je činjenica da je on, koji je bio toliko bogat, bio potpuno svjestan koliko je važno ulagati u javno dobro i koliko je važno novac trošiti na dobrobit drugih. On je čak pisao o tome da je sramota da bogati ljudi umru bogati, da je to nemoralno i da bogati ljudi ne bi smjeli živjeti ekstravagantno i da bi sav novac koji im je višak zapravo trebali trošiti na dobrobit drugih. On je za života izgradio 5900 knjižnica. Danas, kad su knjižnice i druge javne ustanove u kulturi zapravo dosta ugroženi, postavlja se pitanje jesu li bogati ljudi današnjice dovoljno svjesni koliko je važno podupirati marginalce i ulagati u javna dobra. To je nešto o čemu bismo zapravo svi trebali razmišljati. Danas kad smo svi usmjereni cilju, usmjereni rezultatu, pa čak i kad hodamo po prirodi imamo tendenciju brojati korake, imamo pametne satove koje nam kažu koliko smo hodali, kakvi su nam otkucaji srca. To je ono kao da napravimo nešto za sebe, to je isto jedna floskula današnjice. Dakle, pokušajte se otkvačiti od stremljenja cilju, pokušajte samo šetati, pokušajte samo otići u prirodu, pokušajte se izboriti za prazan hod. Čitajte Walsera zato što je čudesan, to je lijepa knjiga, ima jako suptilne ilustracije i uopće obratite pažnju na izdavačku kuću Bodoni koja ima jako puno klasika, koja obraća pažnju na dobre prijevode i to su sve knjige koje će vas otrgnuti od užurbanosti i pragmatičnosti svakodnevno.